Boži blagoslov svima. Kaže Otkrivenje 12 da su pobijedili krvlju janjeta i riječu svoga svjedočanstva jer su prezreli svoj život do smrti. I mene je to zadnjih dvije godine baš ohrabrilo. Upoznala sam jednu sestru koja je ono hodajuće evanđelje i počela me jako poticat na svjedočanstva, jer na taj način dajemo Bogu slavu za sve ono što je učinio. Moje svjedočanstvo traje 22 godine za sad, ali nećemo sve 22 prepričati. Uglavnom, obratila sam se sa nekih 12,5 godina. Bog me kroz tinejdžerstvo, kroz to sačuvao od puno gluposti. Onda mi je sa 18 umro tata i tu sam imala jedno 2 godine totalne ona pobune, otpada, Bog ne postoji, zašto, kako to već ide. Na sreću doveo mi je mog muža vrlo brzo i kroz njega sam se polako počela vraćati tati i od tad je ono vatromet. Prije, sad će biti 10 godina uskoro, me je Bog pozvao u posao koji sad radim. Ja sam inače magistra farmacije, dakle završila sam poprilično težak fakultet, međutim tamo negdje na 3., 4. godini jednog dana je meni moja prijateljica donijela neke knjige od jednog kršćanskog farmera. Ja sam to ono, počela čitati, inače sam odrasla na konvencionalnoj poljoprivredi i rekla nikad više se ja neću vratiti na selo. A kad kažeš nikad više, Bog to ozbiljno shvati. I ima taj jedan trenutak gdje sam ja trebala učiti za svoje ispite i moj muž dolazi doma i gleda mene, ja čitam knjigu You Can Farm i plačem. I sad čovjeku niš nije jasno, ajde da čitaš neki, ne znam, roman. Ali kroz to mi je Bog pokazao da to u stvari ne mora biti onako kako su nas zadnjih 50 godina učili, nego da nas je Bog pozvao da budemo dobri upravitelji njegovog stvorenja. I on je postavio sve te procese koji savršeno rade i mi ih samo trebamo uočiti i primijeniti. I onda smo mi opet imali svoje planove, kao budemo završili faks pa ćemo raditi neko vrijeme pa ćemo onda krenuti. Međutim, dobili smo jedan onako kickstart nogom u dupe i krenuli onako pouzdajući se u Boga. To je najbolje, naravno. Međutim, moj karakter je takav da ja volim sve sama. I onda je prvih jedno 6 godina bilo, sad ću ja to, ja ću. Puno grešaka, puno skupih grešaka. Mislim da će biti dovoljno da kažem da sam prvih 5 sati trudova sa svojim prvim djetetom provela na dostavi. To nije normalno. I hvala, evo, stvarno želim zahvaliti svom mužu što je strpljivo podnosio sve moje ludosti i ostao uz mene. Bez njegove podrške, bez njegovog sudjelovanja u svemu tome, ništa od ovoga što mi danas radimo, jesmo, imamo, ne bi bilo moguće. Dobili smo 2 djece, Mirjam, i dobili smo Šimuna. Već u trudnoći je Šimunu otkriveno da ima jednu deformaciju, rupu u dijafragmi, u ošitu, kroz koju su organi iz trbušne šupljine prešli u prsni koš, pošto je beba na opačke u trbuhu. I onda na prvom nekom ozbiljnijem pregledu nakon što su otkrili tu dijagnozu je jedan poznati ginekolog predlagao pobačaj u ono, kasnoj trudnoći, na što sam ja naravno nema teoretske šanse. I jedan trenutak kad je moja doktorica primijetila tu deformaciju i rekla da sumnja na to, da nije imala još nijednu u svojoj karijeri, ali ono, misli da je to, pa odi provjeri. Meni je Bog odmah dao one stihove kad Isusu dovedu
onog slijepca od rođenja i pitaju ga ko je zgriješio. A Isus kaže nije nitko zgriješio, nego je to da se proslavi Bog. I ja sam tu za taj prvi dio imala full ono, mir. On je rođen, preživio prve dvije operacije, ostala je deformacija jednjaka, bio je proširen i mišić između jednjaka i želuca nije funkcionirao, pa smo bili 2,5 mjeseca na intenzivno i to su pokrpali, došli smo doma sa sondom, sa lijekovima, lijevog plućnog krila je imao 15% i liječnici su rekli da se to nikad neće skroz ispraviti, bit će bolje, ali ono, pripremite se na respiratorne infekcije, morate ekstra paziti. Uglavnom, mi smo naravno molili cijelo vrijeme i na pregledu sa 4 mjeseca je na sveopće čuđenje njegov profesor koji ga je vodio zaključio da ima potpuno zdrava pluća. Znači, njegova pluća su, slava Bogu, potpuno zdrava. I onda s godinu i pol mu je puklo tanko crijevo. I to je nešto na što onak nisam bila pripremljena i prvih tjedan dana u bolnici, ono kad nam se bore za život djeteta, sepsa, ono, užas, sam bila pogubljena potpuno, ono, Bože, zašto sad? Skinuli smo ga sa svih lijekova, prestoje povraćat, pluća su dobro, ne razumijem, ono. I 1.5, znači prvo se slijepilo crijevo, onda nakon tjedan dana je baš puklo. I ono, nje kirurg, dragi doktor Bogović, koji je nažalost otišao u Austriju, je ostavio svoj ručak s familijom i došao na Rebro hitno ga operirati. I kad sam ga predala anesteziologu u sali, to stvarno moram pohvaliti, treba ono dijete sa dječje kirurgije, nosite doslovce, idete s njim do sale i predate ga anesteziolozima, nema ono, ostaviš ga i onda se on boji i ono, koma je, stvarno svaka pohvala. Uglavnom, ja sam izašla iz bolnice i raspala se. To je bio najužasniji trenutak u mom životu. Ono, ne mogu ga opisati drugačije nego ono, totalni raspad sistema. Ima jedan mali trokutić trave na Rebru između dvije zgrade. Ja sam potpuno izgubila, znači pala sam, nisam mogla stajati više ono, kad vam koljena otkažu. Totalni ono, očaj, užas. I nazvala sam brata i sestru iz crkve, ono, bi jedva uspjela prozboriti šta se dogodilo, ono, da je Šimun na operaciji, spašavaju ga. I oni su počeli molit i to mi je jedno od najvećih čuda u životu, a ima ih. Znači, iz trenutka potpunog očaja, raspada sistema, samo se u djeliću sekunde spustio plašt mira. I Bog mi je rekao, pokazat ću ti zašto si ovdje. Okej. Okay. Vratila sam se u sobu, ono, čekam da operacija završi. U roku od nekakvih pola sata na vratima dolazi moja poznanica iz djetinjstva, bivša susjeda, nismo se vidjela, ne znam, valjda 15 godina. Ti si tu, ona je sa svojim djetetom koje operira bubreg, planiraju mu vaditi bubreg jer ne znaju šta bi s njim. Aha, okej. Okay. Uglavnom, svjedočila sam joj, Emanuel je, mali se zove Emanuel, mislim sad je već veliki, došao, za 2 dana imao operaciju, to jutro prije operacije došao k meni u sobu, Šimun je još bio na intenzivnoj, jel se možeš pomoliti sa mnom? Naravno, mislim ono. I oni su njega operirali, kirurg je rekao da nije niš posebno napravio, ne zna šta bi, sljedeće je vađenje bubrega. Emanuela više nije bolio bubreg. Sad je prošlo, samo malo, to je bilo 2016. Znači, prošlo je 6 godina skoro. Emanuela i dalje ne boli bubreg, on ima zdrav bubreg, sve je u redu. Vrlo brzo su počeli dovoditi u sobu djecu s kojima ne mogu iz nekog razloga biti roditelji, jer sam ja nosila, čuvala, čitala priče, pjevala, molila i tako. I to je baš bilo onako intenzivno svjedočenje roditeljima, medicinskim sestrama,
jedna curica je došla teško opečena, trebala je presađivanje kože, do jutra nije trebala presađivanje kože više. Stvarno, Bog je iskoristio situaciju koju je đavo namijenio za zlo, on je iskoristio ne za dobro, nego za ono. I mi smo nakon 45 dana opet došli doma. Šimunu su spojili crijevo, pomalo je ono počeo dobijati na kilaži. Jedno godinu dana nakon se vratilo povraćanje. I to se vratilo ono... povraća cijeli dan, u nekom trenu krene dehidrirat, već je dovoljno velik da razumije, da govori, mama molim te daj mi piti, mama gladan sam, šta god mu daš sve ide van. Znači ja sam znala satima s njima ono, sjedit na krevetu, on bi mi ono, ležao tu, molit Boga, plakat s njim skupa. I to je, ta faza je trajala jedno godinu dana ono, baš koma. Onda sam se sjetila jednog genijalnog prirodnog lijeka kojeg neću imenovat, koji je, ga je držao jedno 2 godine još. Ne da mu je bilo dobro, nego jednostavno spriječi na razini mozga povraćanje i taj problem, znači to vam je ko da imate žgaravicu puta 500 stalno. Nema prestanka i onda se tijelo brani povraćanjem. I to ga je držalo onako da ne moramo ići u bolnicu na infuziju. Znala sam da to ne može tako. Ono, to se mora riješiti. Nama su predlagali kod nas jednu vrlo tešku, kompleksnu operaciju sa vjerojatnošću uspjeha 50%, što ako ne uspije bit će gore, što nije, ono, jednostavno mora postojati nešto drugo. I ja sam u tom periodu ono čak, mislim, kak je to čudno, ono, išla sam do prije 3 godine sam išla u svom vjerničkom životu iz totalne euforije u ono, suho, bljutavo, nema vatre, nema odnosa s Bogom. I znači u tom periodu, ja ne znam, ko da mi je neko iščupao tu informaciju iz mozga da je Isus umro na križu i iscijelio, ono, dao nam iscijeljenje i odriješio nas grijeha i sve to. Našla sam rješenje u Americi, uzgoj jednjaka iz njegovih matičnih stanica, platili smo većinu te operacije, nešto smo skupili, nešto svojih novaca. I onda mi jedan brat počeo, daj moraš poslušati to, Currya Blakea, čovječe, svi ozdravljaju. I sad ja imam, ma da, okej, dobro, kolutam očima. možda Bog ima razlog da mi idemo u Ameriku na tu operaciju. Ali on je bio dosadan. I sad nakon 3., 4. puta, ajde. Da ja, ono. I krenem, ima to jedno učenje kao božansko trening, kak bi se to prevelo na hrvatski? Divine Healing Technician Training. Trening božanskih iscijelitelja, ajmo to tako reći. I slušam, idem kroz pismo i sve ima logike. I sve neke utvrde i izgovori opravdanja koje je crkva, i to sad kažem generalno, neovisno o denominaciji, jednostavno su se uvukle te utvrde u Kristovo tijelo i vidim da, čekaj, pa to nije istina. Ako je Božja riječ istina, onda je istina. I idem sa tom sestrom na dostavu i krenem mi molit. I samo onako, on je iscijeljen. Taj tjedan je bilo ekstra loše, ono, povraćao. Ja sam ga prvi put par dana prije sanjala, nikad ga nisam ni prije ni poslije sanjala, i sanjala sam ga ono ponovno u bolnici na aparatima, cjevčice iz njega i glas Boži never again, nikad više. Ok, šaljem mužu poruku negdje blizu ponoći, Šimun je iscijeljen. Ok. On je prestao povraćati. Znači, dijete koje nije moglo jest, ja sam meso mljela na ono najsitniju, skoro pastu. I ono, jednu žličicu možda bi ostala. Znači, živio je na dvopeku, juhi, eventualno šta se može namazati na dvopek. On je počeo jest komade mesa. Tjedan dana poslije smo bili u kinu, frajer je pojeo ovakav sendvič, pol kutije kokica, i kad je film završio kaže, mogu sad sladoled. I mi ono u nevjerici gledaš i ne možeš vjerovati da je to ono, wow.
Glavno, 16. dan sam ja dala svjedočanstvo u crkvi da je on iscijeljen. Mislim, to je fakat big deal. Mi smo skoro 1.000.000 kuna uplatili u Ameriku za uzgoj novog jednjaka. Ono, stvarno... Znači, to je bila subota. U nedjelju je Zdenko stavio na Facebook i YouTube. U ponedjeljak ujutro Šimun povrati. I sad, super je što te u tom strukturiranom učenju o tome da je to sve već gotovo na križu, pripremi na to da je đavo lažac i da je on kradljivac, da on dođe da ukrade, zakolje i uništi. Ali naš Bog je vjeran i trebamo stajati na istini i ne odustajati. Znači, ako se ja zovem Nikolina, ne možeš me uvjeriti da se zovem Ivana i točka. Znači, 2 mjeseca on bi povratio, ja bi stala na istinu, on bi se najao. U jednom trenutku je čak imao, znači vidio je demona, zaspao je u našem krevetu, nosim ga u njegov krevet, onako u polu snu krene, a boli ga nešto, šta te boli, ja sam ga pustila, stiska me, ko te stiska? Teta me stiska, koja teta te stiska? Teta s krilima mi stiska trbuh, ono, boli. Ok, u Isusovo ime makni se od mog djeteta, on se okrene i zaspi. I onda je to prestalo. Sad ima povremeno epizode kad nešto ne bih htio jest, jer je 5,5 godina bio ono, jedi bilo šta, samo da te ne moram na infuziju vozit. Pa onda on zna povratiti i onda se zna dogoditi, ono, tomu se ne sviđa, meni se povraća, ali ono, dobit ćeš nakon ručka, ne znam, kolač, onda sve može, onda se pojede komplet i kolač i sve. Uglavnom, potvrdili smo i bili smo na slikanju, ima novi jednjak. Liječnicima nije jasno, meni je jasno i stvarno slava Isusu. Da, slava Isusu, jer je sve to napravio za nas, a mi trebamo samo živjeti u identitetu onoga koji jesmo u Isusu Kristu. I nakon njegovog iscjeljenja, počelo je svjedočenje. Znači, ja radim ovaj posao sad već evo, skoro 10 godina i stvarno imam ono, srećem hrpu ljudi na dnevnoj bazi. I to su sve ljudi koji, mislim, meni je stvarno stalo do tih ljudi. Nije to, i to se vidi, oni to znaju. Ljudi koji su moji kupci vrlo brzo nisu samo kupci, nego smo ono, prijatelji. I ja sam do tad uvijek, mislim, ja sam Boga stavljala u fokus. Znači, za sve u mom životu je on zaslužan. Ali aktivna evangelizacija, znači aktivno govorenje radosne vijesti ljudima, to je za ljude koji imaju poziv za to. I onda je, ono, ljudi pitaju, mislim, svi moji kupci su znali za Šimuna, ono, za njegovo stanje. Kak je Šimun? Slava Bogu, Šimun je iscijeljen. Kako to misliš iscijeljen? Eto, radosne vijesti. I tu mi je Bog pokazao koliko je bitno njemu davati slavu, s jedne strane. S druge strane, ljudi ne znaju istinu. A mi smo ti koji govorimo istinu. I isto tak prije nekakvih, pa negdje u ljetu, je jedna moja prijateljica iz osnovne škole, u škole u 33. godini umrla od raka. Ja sam znala da je bolesna i par godina me tu i tamo onako nježno, kak samo Duh Sveti radi, podsjeti ono nađiju, stupi u kontakt s njom. Nisam. Ona je umrla ne poznajući istinu. I to me toliko osvijestilo da svaki čovjek kojeg srećemo, koji ne pozna Isusa, možda smo mi jedina prilika da on ili ona čuju radosnu vijest. I tu mi je ono, baš mi je otvorio koliko je to važno i koliko je svako polje našeg života misijsko polje. I želim mu dati slavu, ono, ljudi se obraćaju, ljudi budu dotaknuti, ljudi budu utješeni, iscijeljeni. Pogotovo sad kad je stvarno takvo u svijetu nesigurno vrijeme. Ljudi su gladni istine, gladni su sigurnosti. Sve je nesigurno postalo. Bolesti, ratovi, sve ono o čemu je Isus govorio. I gube to nekakvo imaginarno tlo pod nogama koje su imali do sad. A mi smo ti koji znamo istinu i mi smo ti koji imamo istinu. I mi se trebamo prestati sramiti istine i
nisam za to da ono uzmemo Bibliju i lupamo ljude Biblijom po glavi, ali Isus je prošao zemljom čineći dobro, pokazujući ljudima kraljevstvo, očevu ljubav, iscijeljujući sve one koje bijaše tlačio đavao. I nas je ostavio ovdje da budemo njegovi ambasadori, da budemo njegovi namjesnici. I ne da ljudima dijelimo teologiju, nego da ljude upoznamo sa životom. Sa životom koji nam je ostavio, Duha Svetog je ostavio u nama, On živi u nama, Bog živi u nama. I ta sila koja je uskrisila Isusa Krista živi u nama. Na nama je da mu vjerujemo, da smo u odnosu s njim i da idemo. I super mi je ovo ohrabrenje, misijsko polje. Misijsko polje je vani. Svaki dan. I evo, slava Bogu. Zadnja dvije rečenice, znači proizvodimo zdravu hranu, ono koja je actually zdrava, raste vani na livadi. Naravno, ne po zimi, ali sva ostala godišnja doba da. I ako će neko htjet više informacija, bit ću tu poslije službe, pa pitajte. Slava Bogu, skroz sam zahvalna i oduševljena i uzbuđena time što je mene vidio, odabrao, predodredio, opremio, ono, dao sve što mogu sudjelovati u njegovom dijelu. Evo, slava Bogu.